Uvaženi načelniče, vijećnici, direktori javnih preduzeća, predstavnici viših vlasti i naravno naši članovi i simpatizeri, dobar dan i ugodno prisutnost vam želim. Pored svega ostalog navedenog što su naši vijećnici već i iznijeli i dio mog izlaganja je također iz ove naše informacije o radu i aktivnostima općinskog načelnika na području općine Velika Kladuša. Moje izlaganje se odnosi na kulturno-umjetnička dešavanja na području općine Velika Kladuša. Velika Kladuša kao mali grad bogata je sa mnogo kulturnim i umjetničkim društvima kao i udruženjima od velikih značaja koji zajedno aktivno djeluju na području naše općine. Njihovo ostvarenje i dostignuća u oblasti kulture djeluju dugi niz godina, a prezentira se kroz sadržaje kulturno-umjetničkih manifestacija Kladuški dani kulture utemljeni davne 1975. godine. Prepoznatljivi sadržaj koji moramo izdvojiti, a imali smo ih priliku vidjeti, naravno i ove godine, su međunarodne smotre folklora, krajiški gastrofestival pod nazivom Kladuška sofra, smotra narodnih izvornih pjesama, običaja rukotvorina te ostalih manifestacija od značajnog sadržaja. Kada su u pitanju kulturna dešavanja na području općine Velika Kladuša, posebnu ulogu i značaj imaju sadržaji koji su bili organizovani u sklopu manifestacije četirigodišnja doba, a to su Kladuško ljeto, Kladuška jesen, Kladuška zima i naravno Kladuško proljeće. Naravno, onaj koji je najzasluženiji i čiji je prijedlog bio ovakav sadržaj je općinski načelnik Fikret Abdić, gdje je i vijeće na osnovu njegovog prijedloga donijelo i zaključak 2017. godine da se sve dotadašnje manifestacije stave u ovakav okvir da se ne bi sadržaj manifestacija duplirao. Tu je ubrojan i poznati krajiški teferić koji i svake godine ima tu čast da zatvori svojim sadržajem taj period manifestacija u sklopu Kladuškog ljeta. Treba napomenuti da načelnik svake godine bira ljude i formira organizacioni odbor koji se trudi zajedno da to bude uvijek na nivou sastavljajući zanimljiv sadržaj za sve generacije. Sama manifestacija je generalno izazvala pozitivne efekte i predstavlja potvrdu da je uprkos složenoj ekonomskoj i političkoj situaciji te posebno izraženom negativnom stavu i lošim prognozama kako određenih političkih faktora, tako i značajnih dijela medija, moguće i u vlastoj lokalnoj zajednici provesti godišnje praznike uz bogate kulturne, sportske, zabavne i druge sadržaje. Laboristička stranka BH zajedno sa načelnikom općine Fikretom Abdićem je jedina koja je sa ovim manifestacijama i osebujnim sadržajem imala samo za cilj, pored druženja sa našim dragim građanima, da pomogne naravno i naše ugostitelje, trgovce i sve one koji su mogli sa svojim uslugama zarade i samim tim prebrode ovu krizu koja nas je svi zahvatila prošle godine, a nažalost se vraća i ove, a to je pandemija koronavirus. Ova godina, kao i sve do sada, su bile dokaz da je ovo najbolji način da spajamo ljude na jednom mjestu i to uz kvalitetan sadržaj u vrijeme godišnjih odmora, kad je i naša dijaspora većinom u svojim kućama, odnosno domovima, pa imamo priliku zajedno da uživamo u ljepotama naše male, ali velike Kladuše. Svim onima koji ste vi danas prisutni, želim prenijeti, pošto smo, kao što su moji govornici rekli, do sad svi napadnuti, da ništa se ne radi, da ništa nismo postigli. Ja bih vam samo preporučila da im kažete da mi bar imamo neke sveske, što oni kažu, od 550 stranica i recite im da mi bar smo nešto uradili i nešto nudimo, a da oni mogu samo nas kopirati jer u biti ne nude ništa.
Ja vam se zahvaljivam.